Kada govorimo o promjenama u komunikaciji koje je internet uveo u naše živote, malo što je specifično kao što su mimovi. Iako su postojali u samim počecima internetske komunikacije, svoj su puni procvat doživjeli u doba društvenih mreža. Toliko su dugo već s nama da se neki mogu smatrati muzejskim primjercima. Recimo Bad Luck Brian, Overly Attached Girlfriend, Batman Slapping Robin ili Gene Wilder Willy Wonka. I dok su ti prvi mimovi bili isključivo slike, danas ih možemo vidjeti i kao kratke zvukovne i video isječke, te možda najpopularnije GIF-ove. GIF-ove. Što su u stvari mimovi? Kako su nastali? Zašto su tako privlačni i što govore o nama i društvu? Je li riječ samo o bezazlenoj zabavi ili se mimovi mogu koristiti i za ozbiljne teme? Pogotovo kada su toliko popularni da, kao što kaže fraza, iskaču iz paštete. Pojedini analitičari internetske komunikacije smatraju da virusi i mimovi imaju jednu zajedničku osobinu. Kada postanu viralni, više ih ne smijemo ignorirati. Mimovi su možda i najvažniji alat komunikacije, jer uspješno premošćuju generacijske, prostorne i političko-ideološke barijere. A kako na mimove gledaju znanosti koje se bave kulturom, komunikacijom i društvom? Sam pojam vuče korijene iz knjige Sebični gen britanskog biologa i evolucionista Richarda Dawkinsa. Prema njemu, mim je jedinica kulture koja se širi od osobe do osobe imitacijom. Oksfordski rječnik pak definira mimove kao sliku, video ili dio teksta koji je često u svojoj suštini humorističan i koji se brzo kopira i dijeli uz manje izmjene internetskih korisnika. Mimovi zadovoljavaju zlatno pravilo medijskog utjecaja, proizvesti željeni učinak bez da je primatelj poruke toga svjestan. Svi volimo kreirati i dijeliti mimove, no koliko god bili ponosni na njih, oni su zapravo društveni proizvod. Zbog tih karakteristika, praktički je nemoguće predvidjeti što će sve postati mimom. Prapovijesni primjer iz početka ovog priloga. Slučajno su postali slavni i time vječno ostavili trag u digitalnom beskraju. Ko je ovo napisao? I ne samo to, mimovi su danas brz način izravnog prenošenja i analiziranja složenih društvenih fenomena. Kako ističe društveni teoretičar Mitchell, svijet je satkan od priča i pripovijesti, ne od ljudi. A upravo iznimno složene društvene priče i pripovijesti, mimovi nastoje sažeti kroz video isječke i slike. Dakle, možemo zaključiti kako je jedan od temeljnih ciljeva mima prenijeti poruku. Ali, hoće li poruka biti shvaćena, ne ovisi samo o autoru, nego i o publici. Dok autor uvodi izmjene na predlošku, publika je ta koja svojim lajkanjem i dijeljenjem ocjenjuje uspješnost tog pothvata. U načelu i ozbiljne i trivijalne društvene teme mogu postati viralne ako ih publika ocijeni vrijednim. Primjerice, Lady and Cat može se koristiti kao humoristični osvrt na smjer čitanja natpisa na izlogu, ali i kao političko-ideološka poruka. Upravo je humor jedan od ključnih sastojaka koji mimove čini tako privlačnim komunikacijskim alatom. Humor je taj koji uspješno aktivira naše emocionalne reakcije na različite društvene situacije. Zbog anonimnosti autora, teško ćemo prepoznati je li mim produkt inspiriranog pojedinca ili je riječ o malo ozbiljnijim igračima, marketinškim agencijama, političkim strankama i korporacijama. Je li mim proizvod pojedinca koji želi kritički prenijeti svoj vid nekog fenomena ili je riječ o kolektivnim akterima koji nam nastoje prodati proizvod ili nas uvjeriti u ispravnost političkog programa ili ideje. Da se razumijemo, nije to nužno loše, no bilo bi bolje da znamo tko je autor i što mimom želi postići.